Osijeku 12, Đakovu 18, Vinkovcima 25, u Vukovaru čak 33 cm snijega palo je samo tijekom jučerašnjeg dana i noći. S obzirom da će prema najavama nastaviti padati do sutra prije podne, zaočekivati je da će ga biti i dvostruko više. Usprkos tome ceste su prohodne, posute solju, a težih prometnih nezgoda nije bilo, saznajemo u nadležnim službama. Građani su kao i obično nezadovoljni sa stanjem na kolnicima i nogostupima, no zimske službe su na terenu i rade najbolje što mogu. Podsjećamo građane da Unikom čisti samo nogostupe na javnim površinama, a kako su oni dužni očistiti ispred svojih domova, inače ih očekuju kazne komunalnih redara. Na Facebook mreži se svakog mjeseca razmijeni oko 15 milijuna različitih sadržaja. Kao i svi mediji i medijski fenomeni, tako i Facebook ima dobrih i loših strana. Problemi su krađa identiteta, nezaštićenost osobnih podataka, a najveći je zasigurno zlostavljanje djece od strane pedofila. Facebook služi za pozivanje na prosvjede, pa su tako nakon posljednjih protuvladinih prosvjeda u Zagrebu i još nekim hrvatskim gradovima, organizatori na svojoj Facebook stranici ponovno za sutra najavili nove prosvjede. Osječki prosvjednici okupljaju se oko Facebook grupe nazvane Prosvjedi u Slavoniji i Baranji, te pozivaju građane na mirno okupljanje sutra u 14 sati na središnjem gradskom trgu. Gradonačelnik Đakova Zoran Vinković za nedjelju je najavio veliki mirni prosvjed u užem gradskom središtu zbog uredbe vlade kojom je ustrojen Hrvatski centar za konjogojstvo sa sjedištem u Lipiku, a u čiji su sastav ušli Đakovačka i Lipička državna ergela. Razlog nezadovoljstva je, kaže Vinković, gubitak pravne osobnosti ergele Đakovo. Istaknuo i kako ovo nije nikakav skup za rušenje vlade, već mirno izražavanje nezadovoljstva Đakovčana, što se, kako kaže, uništava više stoljetni brend grada Slavonije i cijele Hrvatske. Trajanje nedjeljnog prosvjeda planirano je od 10 do 12 sati. Santo Subito, sjećanje na Ivana Pavla II. Naziv je sinoć predstavljene knjige autora Domagoja Pejića. Autor je u knjizi izdvojio niz događaja iz života pokojnog pape koji su ga se najviše dojmili. Papa iz daleke zemlje, zaustavite Vojtilu, iza željezne zavjese, na kraju svijeta, ne bojte se, u dijalogu s drugčijima, poljski sin, opraštamo i molimo oproštenje, samo su neka poglavlja knjige objavljene sa željom da Ivan Pavao II. Nastavi živjeti u našem zahvalnom sjećanju. Domagoj Pejić, inače novinar je Hrvatsko katoličkog radija i uz ovu je knjigu objavio dva izdanja svog hodočasničkog dnevnika te dva DVD-a s dokumentarnim filmovima o Ivanu Pavlu II. U noći i ujutro zadržat će se oblačno vrijeme s povremenim snijegom. Sredinom dana i poslije podne gotovo posvuda u zemlji očekuje se djelomično razvedravanje. Puhat će slab vjetar, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih -3 do najviših dnevnih 0 Celzijevih stupnjeva.